Vidite, bravo, hvala vam na pitanju. Mi ćemo jednu posebnu presicu na tu temu sazvat, ali ja ću ovdje samo reći kroz nekoliko rečenica, u nekoliko rečenica. Najbolji komentar cijele ove priče i najduhovitiji komentar koji sam čuo vezano uz donošenje ovog novog pravilnika za pomoćnike u nastavi ovoga ljeta. Da, dobro ste čuli, ovoga ljeta. Važni pravilnici se ovoj zemlji donose kad su godišnji odmori. To nam je valjda već svima jasno. Bio je ovaj, pa sve što smo zapravo dobili na mostu, mi smo izgubili na ćupriji. Što to znači? To znači da su zapravo ona poboljšanja koja se jesu dogodila u pogledu, dakle njih je 4 ili 5, dakle ti poboljšanja, da je zapravo riješeno da to moraju biti ugovori, ugovori na određeno vrijeme koji moraju trajati do završetka školske godine, pa se onda, sad će se izbjeći ona situacija da se u 6. mjesec, 15. i ne znam kojeg, da se zapravo ljude, sudima prekidaju ti ugovori, dakle da se, ne znam, sunčani sat izjednačava sa školskim satom, da se, dakle, neka materijalna prava kao što je regres, to ne bi trebalo više biti u pitanju, da bi zapravo se odredila kolika je donja granica minimalne satnice, dakle sve se to jest dogodilo kao neki pomak. Ali je čitav niz stvari ostao neriješen. Ostao neriješen, jedno je i ovo na što vi aludirate vašim pitanjem, a to je dakle to ograničenje u pogledu zapošljavanja pomoćnika u nastavi u tim posebnim razrednim raznim odjelima. Ljudi koji znaju, znači koji rade neki 10 i 20 godina, a neke imate i ovdje danas s nama, dakle koji znaju koliko je to zapravo zahtjevan posao i gdje vi ne možete nekim administrativnim, dakle, ograničenjem, da vi ne možete život ograničavati. Jer naprosto ti učenici traže da imaju pomoćnika u nastavi i to je jedina pretpostavka da oni uopće mogu, dakle, pohađati nastavu. Dakle, ja ne znam što je to bilo u glavi onih koji su ovakvo rješenje donosili. Ali ono što znam, to je da im to treba izbiti iz glave, a to ćemo sigurno, dakle, kroz iduće tjedne napraviti i kao sindikat, jer moram to ovdje reći, kad se gleda postotak, najveći broj pomoćnika u nastavi je upravo učlanjen u sindikat Preporod i oni to od nas očekuju. Više sam puta to već govorio. Prave integracije naših učenika s teškoćama u sustav nema bez pune integracije pomoćnika u nastavi također u sustav. I to je, dakle, aksiom koga se trebamo držati i ako to tako prihvatimo, onda će svi problemi biti riješeni.